Učenici osnovne škole Krune Krstića u Zadru tijekom nastave imaju organizirane obroke. Projekt je to koji je ostvaren zahvaljujući zakladi Hrvatska za djecu. Na ovaj način učenicima je osigurano dva obroka, marenda i ručak, na iznimno zadovoljstvo i same djece, njihovih roditelja, ali i prosvjetnih djelatnika. Krenuo je od listopada, znači ove školske godine 2006. i 2017. To je bio, znači u biti nije bio, nego je projekt Zaklade Hrvatska za djecu, gdje oni žele osigurati besplatnu prehranu za sve učenike od 1. do 8. razreda, čiji su roditelji bili zainteresirani za to. Znači, svi obroci su besplatni, ne plaća se apsolutno ništa, ne ide na trošak roditelja. Kako su djeca reagirali, kako su roditelji reagirali? Pa roditelji su bili jako zadovoljni što im se pružila ta mogućnost i dobro su reagirali na sve to. Sa djecom je trebalo malo više vremena da se prilagode, ali sad se sve uhodalo, djeca su se dobro prilagodila, svi su to dobro prihvatili, tako da evo, mi smo zadovoljni. Da li sva djeca koriste ovu uslugu vaše škole ili ipak ima i onih koji ne dolaze? U principu dolaze svi. Dolaze svi, nekad se dogodi, ako im se slučajno nešto ne sviđa, onda se malo trampe i tako, ali dolaze svi. Koncepcija same prehrane? Znači imaju ujutro, imaju zajutrak ili užinu i onda popodne imaju ručak, to uvijek bude nešto kuhano, ujutro je marenda kako oni to zovu, bude ono što djeca vole, znači budu krafne, bude sendvič, pecivo, jogurt, sokić i tako. Jesu zadovoljni? Meni se čini da jesu, niko se nije žalio, tako da valjda jesu. Zdrava i kvalitetna prehrana polako se ali sigurno vraća na naše stolove. Edukacija djece po tom pitanju primarna je, čega su svjesni i u ovoj zadarskoj osnovnoj školi. Obroci se spremaju pažljivo od pomno odabranih u najvećoj mjeri zdravih namirnica. Imamo kuhani obrok ovoga, što se tiče doručka, znači marende, imamo tu i tamo koji je na Amazonu napravljeno, ili domaći ili ovako neku marmeladu koju dobivamo iz nekog uzgoja, znači koristimo maslasne, koristimo margarin. I ono, eko proizvodi su plavilo, dolaze na stol djeci. A što danas pripremate, kuhate? Pa danas, znači, za doručak marendu im je puding. Ako djeca ne vole puding, ona pojedu maslac, ovo je namazan na integralni kruh. Imaju dvije vrste jogurta, znači grčki i obični, kakao, čaj, svježe mlijeko, tako da imaju ono, imaju izbora. Ručak? Danas je ručak, znači imaju danas ovoga lečo krumpir, ovoga krenske kobasice su nam danas, ovoga, pošto onako, njih stavljam, kad osjetim krizu ovoga, klincima, da im tako treba nešto, po navodnike malo ovoga, doma, ono, zdravije, kako bi to sad nazvao, onda to stavim jedan put ovoga, mjesečno ovoga, na meni. I dosta vole ove kisele, ovoga, kiseli kupus na prednji instan i tako da to, juhu prije toga. I za desert ovoga, će biti ili voće ili jogurt opet sa nekim žitaricama i tako nešto. Što najviše djeca vole? Pa mislim, ovoga, kad sam krenio raditi prije godinu i pol dana, ono, kad smo počeli kuhati ujutro maren, znači griz, palentu, pa ono bilo je, ajme, kao, kako će to prihvatiti. Međutim, kako ono, vrijeme odmiče, već godinu i pol dana skoro koliko radim, povećava se broj ovoga obroka, tako da djeca vide da je stvarno korisnije pojesti nešto kuhano, ovoga, nego stavljati samo mazalice, kako bi to popularno nazvali roditelji, mazalicu na kruh i pojesti ono to. Sve škole u Hrvatskoj trebale bi svojim učenicima tijekom nastave osigurati besplatne obroke. No, cijeli ovaj program niti je jednostavan, niti je jeftin. Kako bi djeca tijekom nastave bila što aktivnija, u školskim klupama ne bi trebala sjediti gladna ili pak sita od nezdrave hrane. Kako bi se ostvario cilj zdrave djece u zdravim školama, u ovaj projekt trebali bi se uključiti i država, i lokalna zajednica, ali i roditelji u svojim skromnim mogućnostima. U osnovnoj školi Krune Krstića djeca imaju mogućnost jela, to je toplog obroka tijekom nastave. A kako je koncipiran taj program i što je s drugim osnovnim školama na području grada Zadra? Pa evo, znači, što se tiče prehrane u školama, znači obveza je osnivača osigurati uvjete za prehranu, a financiranje prehrane dolazi od roditelja, moguće naravno i od jedinica lokalne samouprave ili od zaklada i drugih dionika. Mi smo u posljednjoj godini, a taj program nastavljamo i ove godine, znači mi smo praktično osigurali u svim školama potreban minimum za prihvat i podjelu hrane. Znači sve naše škole imaju tu mogućnost. Nasljedno, neke škole imaju svoje kuhinje od davnina, bi rekli, koje mogu i pripremati hranu. Znači imamo
taj primjer koji ste spomenuli u Krune Krstića, ali imamo ga i u stanovima, imamo ga i u školi Zadarski otoci. Znači, tamo se može pripremati hrana i podijeliti. Ove druge škole, one imaju mogućnost primanja takozvanog cateringa i podjele hrane. Mi smo prošle godine osigurali 430.000 kuna za školske kuhinje, znači za revitalizaciju školskih kuhinja. Ove godine dodatno ćemo uložiti 350.000 kuna, tako da će, evo, možda za godinu dana najdalje, sve škole imati mogućnosti pripremanja hrane. Prošle godine smo uložili značajnija sredstva u osnovnoj školi Petra Preradovića i ta škola danas može također, vrlo brzo će moći, jeli, pripremati hranu. Koncepcija je uvjetovana dokumentom koji se zove normativ za prehranu za učenika u osnovnim školama. Znači, taj normativ donosi ministar zdravstva, nadležan ministar, a to je ministar zdravstva. I u tom normativu su zapravo sadržane svi elementi koji određuju kako ta prehrana mora biti. Znači, ona mora zadovoljavati sve nutritivne potrebe učenika u toj dobi. Evo, nekim medijima je bilo nedavno pisano kako zadarski učenici jedu najlošije. Da li je to istina? Što je navelo da se pojave takvi natpisi? Kako vi ocjenjujete prehranu u zadarskim školama? Pa mislim da mediji koji su o tome pisali nisu zapravo donijeli pravu informaciju. Znači, kako sam rekao, postoji normativ za prehranu i taj normativ se poštuje. Znači da učenici ne mogu jesti lošu hranu, oni zapravo jedu dobru hranu i zdravu hranu. O broju koje su mediji naveli je prilično pogrešan. Oni su usporedili dalmatinske županije i gradove, pa je onda tamo vidljivo da u gradu Zadru ima više učenika koji su u programu prehrane nego u svim drugim gradovima u Dalmaciji zajedno. Znači Šibenik, Dubrovnik i Split. Tako da s te strane možemo biti zadovoljni, ali ja kao resorni pročelnik i cijela struka i svi zapravo znamo da je program prehrane vrlo bitan za ukupan rast i razvoj djece i da bi sva djeca trebala imati barem jedan obrok tijekom boravka u škole. Kakav će to obrok biti, to je sad već drugo pitanje. Kada govorimo o obrocima, postoji određena zaklada s kojoj se mogu provući ti obroci. Međutim, kome je ta zaklada namijenjena, o kakvoj zakladi je riječ? Pa mi smo se, znači, prošle godine uključili u program prehrane u školama preko zaklade Hrvatska za djecu, koju ocjenjujemo sjajnim programom. On je besplatan. On je namijenjen za županije koje su malo višeg standarda, znači njihov indeks razvijenosti mora preći preko 70% i preko te zaklade osiguravamo, znači, za 370 djece potpuno besplatan obrok. Znači, grad Zadar osigurava 1.834.000 kuna i prehrana za tu djecu koja se uklapaju u te standarde je potpuno besplatna. Iskustva koja imamo, znači, u protekloj godini i sad ovaj dio ove školske godine su dobra i ja bih samo volio da se taj program nastavi i sljedeće godine. Bila se javila određena stigma oko tog programa, o čemu se zapravo radi, da li je to zapravo program namijenjen samo za siromašnu djecu? Pa jedan dio naše društvene javnosti i medijske je govorio o tome kao prehrani za sirotinju. To naravno nije prehrana za sirotinju, samim tim što je, znači, cenzus po kojem se može ostvariti pravo na taj program je 2000 kuna po članu zajedničkog kućanstva. Znači, to nije za najugroženije, postoje drugi projekti za najugroženije, ali ovaj projekt to svakako nije i nepravedno je o njemu tako govoriti i mislim da je to destimulativno bilo za roditelje i ja vjerujem da smo mi te barijere preskočili i sljedeće godine da ćemo imati, znači, puno više djece od ovih 370 koji su sada obuhvaćeni projektom. Ako naravno zaklada bude dalje to financirala, ali evo ja vjerujem da će to financirati jer je to jedan jako dobar
program. Evo, da li zadarske škole zaostaju za drugim školama u bilo kojem segmentu u Republici Hrvatskoj? Pa gledajte, teško je usporediti ako ćemo ići do nekakvog minimalizma, onda je jako teško usporediti stanje u školama. Znači, u cijeloj Hrvatskoj je različito stanje u školama, u pojedinim gradovima je različito stanje u školama. Vi znate da to zavisi od toga koliko su škole stare i tako dalje. Znači, ne može škola koja je kao Petar Preradović 1930. godine izgrađena i škola na Bilom Brigu koja je prije 10 godina izgrađena, ne mogu imati iste standarde, i svaka nova škola je bila bolja i tako će biti i u budućnosti. Ali općenito gledajući, mislim da u ovom trenutku možemo biti zadovoljni sa tim stanjem. Znači, mi smo tijekom godina puno toga osigurali za škole. Znači, nikad se nije čulo da u našim školama ne funkcionira grijanje ili da je djeci hladno, da je na nekoga pao strop, da je, ne znam, da su sanitarni čvorovi neuređeni i tako dalje. Znači, tu imamo naravno prostora. Vi znate šta je kuća, jer prođe 5 godina, vi morate ponovno ulagati u nju. Ali mi smo, znači, tijekom vremena, evo, mogu reći, iz gradskog proračuna smo osigurali 26,4 milijuna kuna za školu na Bilom Brigu, a država je, tadašnje ministarstvo mora, osiguralo dodatnih 28 milijuna kuna. I to je jedna ogromna škola, velika, sa trodijelnom športskom dvoranom, velikom športskom dvoranom, kakvih nema puno po Hrvatskoj. Zbog te pomoći koju smo dobili od države, mi smo osigurali dodatna sredstva u iznosu od 14 milijuna kuna i temeljito smo obnovili školu u Arbanasima koja je izgrađena 1960. godine i bila je jedna od starih škola, znači poslije Petra Preradovića, i u derutnom stanju, i mi smo je potpuno, znači mi smo praktično novu školu napravili, športska dvorana u koju se nije moglo ulaziti, mi smo i sanitarni čvorovi koji nisu bili u uporabi, mi smo to potpuno rekonstruirali i napravili jednu prekrasnu športsku dvoranu sa sanitarnim čvorom, podove, struju, vodu, sve smo u toj školi izmijenili za tih 14 milijuna kuna. Evo, na primjer, prošle godine smo negdje sve ukupno 1,5 milijuna kuna uredili smo školu stanovima. Znači, i sanitarne čvorove, vrata, prozore, hodnike, stropove, isto jedan veliki zahvat. Već nekoliko godina po 600 000 kuna, znači sad je to negdje već 2 milijuna kuna smo uložili u školu Šimuna Kožišća Benje. Znači, mijenjali smo rasvjetu koja je bila slaba, velika je škola. Znači, prije, ne znam, sami znate, prije 20 godina koje smo imali troškove za struju, a danas znači svaka učionica ima školsku opremu koja je potrebna energija, potrebna je struja, i znači ti njihovi vodovi i njihova snaga je bila slaba, i mi smo to pojačali na način da smo potpuno promijenili te instalacije. Još nam je jedan mali dio ostao, a kad mijenjaš instalaciju, onda se popravljaju zidovi i prozori i tako dalje. Tako da smo i tu imali jedno veliko ulaganje. I dalje, znači, uložili smo isto tako 1 milijun kuna u sanitarne čvorove u osnovnoj školi Smiljevac, isto toliko i u osnovnoj školi Šimuna Kožišća, Šime Budinića. U nekoliko godina smo ulagali u Bartola Kašića. Evo, znači, svake godine ulažemo ta sredstva koja imamo. Znači, negdje oko 2,5 milijuna kuna za kapitalna ulaganja i za nabavu školske opreme osiguravamo iz decentraliziranih funkcija, ali grad Zadar dodaje svake godine između 1,7 milijuna i 2 milijuna kuna za materijalne i financijske rashode, jer da to grad ne radi, onda više ne bi morali bi povući sredstva s druge strane. I taj standard bi bio slabi. Jer, znači, grad Zadar je osigurao dodatna sredstva za decentralizirane funkcije kako taj standard dostignuti ne bi padao. Vi znate da smo prije nekoliko godina, u 4 godine, 30% nam je država kroz decentralizirane funkcije, znači kroz sredstva za decentralizirane funkcije, smanjila ta sredstva za 30%. I jednostavno je grad bio, iako to nije njegova obveza, ali evo, grad je, znači, morao
mora uložiti svoja sredstva iz svoga proračuna. Ja vjerujem da će znači situacija što se tiče školskih grada, školskog prostora u buduće isto tako biti samo bolja. Vi znate da smo mi napravili projekte za dvije nove osnovne škole na području Crvenih kuća i na području Novog Bukanjca. Mi smo znači te dvije škole nominirali za sredstva iz Europskog fonda. Nažalost, tadašnje ministarstvo nije ispregovaralo pomoć za osnovno školstvo. Na neki način dopise koje smo dobivali išli su za tim da će se to u narednom periodu nastojati napraviti. U konačnici, ne znam da li je preteško reći, tako su nam nekakve lažne nade davali, ali u svakom slučaju, znači mi u ovom trenutku, to mogu odgovorno reći, ćemo započeti 2018. godine s gradnjom škole na Novom Bukanjcu, jer smo za tu školu osigurali financijsku konstrukciju i osigurali smo projekte koji su potrebni i osigurali smo zemljište. Znači, grad Zadar je 3 milijuna kuna iz svog proračuna dao za kupovinu jednog dijela parcele koja nam je potrebna za tu školu. Kada govorimo o mogućnostima koje škola pruža svojim učenicima, osim prehrane, postoje još neki projekti, neki programi, po čemu su zadarske škole posebne? Mi smo godinama unatrag, znači od 2001. godine, kad smo preuzeli osnivačka prava, mi smo napravili jedne jako velike pomake u tim izvanstandardnim programima. Evo, ja se ne sjećam 2001. godine, ja sam došao raditi u gradsku upravu, ja se sad ne sjećam, osim stipendija i paušalne pomoći dječjim vrtićima od 5000 kuna, ja se ne sjećam zapravo i nekakvu malu pomoć oko školskih natjecanja, ja se ne sjećam koji smo mi projekt imali dok nismo postali osnivači škola. Kad smo postali osnivači škola, znači najprije smo išli sa programom produženog boravka. Znači 2005. godine mi smo uveli program produženog boravka i to za tri, samo za tri odgojno obrazovne skupine, dvije u Urbanasima i jednu u Petru Preradoviću. Mi ove godine imamo 13 odgojno obrazovnih skupina u produženom boravku. Samo dvije škole nisu, nemaju mogućnost produženog boravka, ali evo to ćemo naredne godine, već naredne godine obuhvatit ćemo i te dvije škole, znači Šimun Kožić Benja i Smiljevac, programom produženog boravka. Do sad smo imali problem oko toga jer te škole su radile od tri smjene i nismo imali jednostavno prostora. Evo sad je Smiljevac radi u dvije smjene, a Šimun Kožić Benja radi u dvije i po, znači imaju jednu među smjenu i dvije smjene. I mi ćemo, ako ništa drugo, znači barem ćemo u područnoj školi u Diklu organizirati tako da roditelji koji uistinu imaju potrebu i stvarno nemaju gdje sa svojim prvenstveno prvašima, da mogu ovaj, tamo je lijepa škola koju smo također obnovili u Diklu. Više od 1 milijun kuna smo dali za obnovu te područne škole. Da mogu, znači, u toj školi upisati svoje dijete i imati produženi boravak. Znači, taj program nastavljamo. Razmatramo, znači, mogućnost da se povežemo s roditeljima i da sav financijski teret ne padne na grad kada su u pitanju učenici trećih i četvrtih razreda, jer, znači, nama je prvenstveno interes zadovoljiti potrebe onih kojima je najpotrebnija, to su prvaši i drugaši, jer oni su najmanji, njima najviše treba da bi se, znači, došli do te prilagodbe i zapravo da bi ovaj sazreli, jel? I njima je najpotrebnija pomoć. I zbog toga smo usmjereni na prvaše i drugaše, ali evo kažem, vidjet ćemo i razmotrit ćemo tu situaciju da zajedno s roditeljima pokušamo to proširiti na trećaše i četvrtaše. Pored toga programa, mi smo napravili jednu stvar koju zapravo nitko nije u Hrvatskoj napravio. Imamo dane izvan nastavnih aktivnosti u koje su uključeni sve škole i sva djeca. Vi znate, znači, da u šestom mjesecu sva djeca dođu na trgove i ulice grada Zadra, realiziraju svoje programe, pokažu sve ono dobro što rade u školama, jer nama je ta priča sa izvan nastavnim aktivnostima
osnova da bi mogli pričati onu temeljnu priču koja je bitna za cijeli naš obrazovni sustav, a mi smo ih ovdje u Zadru interno nazvali, ali evo sad će biti van, traganje za nadarenošću. Znači, mi mislimo da školski sustav mora biti usmjeren na nadarenost. Kad imamo nadarenost i kad imamo rad, dobijemo izvrsnost. E sad pogledajte koliko je hrvatski jezik u tome specifičan. Znači, nadarenost je dar. Znači, dar. Kad to pročitate obrnute strane, imate rad. Znači, dar i rad u istoj riječi jednako je izvrsnost. I to je i treba biti i jest usmjerenje čitavog našeg obrazovnog sustava, da mi znači imamo ljude koji će biti izvrsni na onom području na kojem su oni nadareni. I lakše je tu izvrsnost postići kad imamo nadarenost. Mogu neki ljudi biti izvrsni u svom poslu, iako možda nisu baš za njega nadareni, ali njima će puno više trebati uložiti rada nego kod one djece i onih učenika koji su na određenom području nadareni. Znači, sretan spoj je rad i nadarenost. Znači, mi kroz te dane izvan nastavne aktivnosti upravo to želimo postići. Znači, prilikom realizacije tog programa, vi znate da gradonačelnik i ja kao resorni pročelnik dodjeljujemo nagrade najboljim učenicima i njihovim mentorima koji su postigli uspjeh na školskim natjecanjima. I znači, mi podupiremo sva ta školska natjecanja, a ima ih u školama 28 na 28 područja. Znači, taj dodatni rad, on, ja sam slikovito rekao, ako je temeljna nastava, ako je redovna nastava, glavno jelo, a onda su te izvannastavne aktivnosti sol, koja tom jelu daje onaj okus koji treba imati. I znači, potiče kod djece da pokažu sve ono što oni u sebi imaju, a možda ne mogu na najbolji način to napraviti kroz redovitu nastavu. I mogu reći da evo, ja sam jako ponosan što je ta naša manifestacija postala tradicionalna. 7 godina je već radimo, napravit ćemo je naravno i ove godine i nadam se i sve sljedeće godine. I prihvaćena je i od učenika, i od učitelja, i od roditelja. I uistinu smo ponosni i evo, lijepo je kad taj dan, ja sam rekao, znači, ta naša mladost, ta naša djeca okupaju ulice našega grada i pokažu sve ono dobro što rade u školama. Nadalje, kad govorimo o tim projektima i traganju za nadarenošću, to je bio i smisao poticanja i organiziranja centara izvrsnosti. Znači, prije 5 godina mi smo napravili centar izvrsnosti za matematiku. Smatramo da je to matematičko razmišljanje vrlo korisno za društvo, a onda ljudi misle da je matematika samo, ne znam, zbrajanje, oduzimanje, računanje, ali matematika je u osnovi svega, cijeloga svemira, i matematika je glazba, matematika je i poezija, sve zapravo matematika. Ja sam jedan put rekao da mi je jako drago što moj sin, mlađi, koji nikako nije volio matematiku, sad ima 25 godina i kaže da sam znao što sad znam, samo bi vježbao matematiku i radio matematiku. Jel? Ne kažem da treba raditi samo matematiku i ništa drugo, nego treba sve drugo raditi, ali matematici moramo dati jednu posebnu pozornost. Iz matematike izlazi i fizika, također je naslonjena informatika i mi smo tim jednim projektom zaokružili tu priču nadarenosti na tim prirodnim područjima. Što je vrlo korisno za djecu. I vidjet ćemo, ja se evo, vjerujem, i tako me učitelji koji provode te programe uvjeravaju koliki će biti napredak učenika. Evo, i sama poruka za kraj svim učenicima, roditeljima i profesorima. Mi smatramo da, znači, obrazovanje mora biti dostupno svima pod jednakim uvjetima. Oni koji su slabi, treba im pomoći da bi se njihovi uvjeti značili sa onima koji su jači. Znači, u svakom pogledu, i financijskom i ovome svemu drugome o čemu sam govorio. Mi smo prošle godine za dane izvan nastavnih aktivnosti imali moto "snaga je u slovu". Znači, željeli smo reći kolika je snaga u obrazovanju, jer slovo je simbol obrazovanja.
Znači, najveća snaga čovjeka koji čovjek ima je obrazovanje. Sve drugo čovjeku možete uzeti osim obrazovanja. Bez obrazovanja nema ničega i obrazovanje je temelj društva. I u tome smislu poruka je svim učiteljima da trebaju dati sve od sebe kako bi omogućili i naučili djecu kako treba učiti, a svoj djeci i njihovim roditeljima da je najvažnija stvar, znači naravno čovjeku pored zdravlja, najvažnija stvar koju roditelji mogu dati svome djetetu je obrazovanje.